sveća i odali poštovanje koji bi zaista zaslužio. Zato smo tu. Zapravo državu trebamo graditi baš na onaj način i izgraditi ju baš onakvu kako su oni sanjali. Dug je put do tamo. Ja mislim da smo ih razočarali. Ja mislim da smo u velikoj mjeri te ljude razočarali. Ako nas gledaju dosko, a gledaju, na nama je da gradimo bolje i kvalitetniju budućnost. E sad, na koji način, to vi svi znate za kraj krajeva. Ono što se događa i što često zauzima dominantni prostor u našoj domovini, medijski prostor, nije to, već trebamo se posvetiti nekim drugim stvarima, trebamo se posvetiti projektima, realizacijama, stvarati bolje društvo i kvalitetnije društvo, ne da ljudi se iseljavaju iz ne samo Nove Gradiške, već iz cijele regije, cijele domovine, već da se vraćaju. To je naš cilj i naša misija političara. Ako mi to ne shvatimo, tako ozbiljno, onda nas mi je. Zapravo uvijek to ponavljamo i valja ponoviti ono što je dobro i pozitivno. Grad Nova Gradiška uvijek stoji u svoje branitelje i u materijalnom i u ljudskom smislu. A sutra ćemo otvoriti jedan od najljepših rekonstruiranih braniteljskih centara, znači u našoj Novoj Gradiški. Naši branitelji koji su obišli cijelu domovinu rekli su da tako još nešto nisu vidjeli. Mi stojimo svoje branitelje u tišini, radimo, pripremamo, pomažemo, financiramo udruge i što najvažnije, radimo nešto gdje će ti ljudi biti zadovoljni, gdje će se družiti, gdje će širiti ideju, hrvatske ideje, hrvatske misli, što je najvažnije, zadržati stav i mišljenje oko Domovinskog rata. Čestitamo Dan državnosti. Naravno, svima vama, Novogradičanka i Novogradičanima, svima ljudima dobre volje, sretno Dan državnosti.